Svim čitateljima regionala, ali i svim ljudima dobre volje, čestit Božić i puno sreće u novoj 2014. Drage moje Istrijanke i Istrijani, građani naše lipe Istre, u ime udruge Istrijana Istre, u ime poduzetništva kojim se ja bavim već 20 godina, želim vam blagoslovljen Božić i veselo novo lito. Da vas u novom litu prati zdravlje, sreća, blagostanje i jedan vesel život. A za Božić želim sve najbolje i puno sreće i ljubavi svega za drugu godinu. Dakle, želim svima sretan, blagoslovljen Božić, želim da se svi dobro osjećaju ovim prazničkim danima, želim da svi osjećaju radost, ljubav, suosjećanje i da svi zajedno dočekamo i spratimo ovu novu godinu i da lijepo uđemo u 2014. Srećan Božić i novo lito svim građanima Istre, Istrijanima i nogometnom klubu Istra da pojede ne u ligu prvaka, ali recimo neka gre barem u Europsku ligu, da bude tamo u polufinalu. I want to greet all and to wish all the best for Christmas, New Year, and let's 2014 will be a year of events, of new things and happy people. Znači svim ljudima želim sretan Božić i novu godinu, nek budu svi veseli, živi i zdravi, nek ne razmišljaju o tim problemima koje danas imamo, jer to uopće nije bitno, bitno da si sretan, pa kad si sretan proći će i problemi. Svima želim sve najbolje za Božić i novu godinu. Evo svim građanima i građankama Pule, sretan Božić i nova godina i uživajte u ovim praznicima. Sretan Božić i hvala. Ćao.